Evo, drage gledateljice i gledatelji, s nama je danas gospodin profesor Gordan Lauc, svima dobro znan u javnosti zadnjih mjeseci. Pa evo, lijepi pozdrav gospodine Lauc, čujemo se? Čujemo se, hvala na pozivu. Evo, hvala vam na gostovanju. Možete nam prvo prokomentirati ove, znači, nove donesene mjere? Evo, gospodin Plenković i Nacionalni stožer objavili su, opet su nam propisali propusnice, ovaj puta za županije, s iznimkom na Zagrebačku i grad Zagreb. Pa evo, možete nam reći, hoće li to po vama imati učinka i je li pravo vrijeme za to? Evo, recimo. Znači, ja mislim da prvo stvar trebamo staviti u kontekst situacije. A situacija ne samo u Hrvatskoj, već i u čitavoj Europi je teška. Imamo puno zaraženih ljudi, imamo puno bolesnih ljudi, puno ljudi umire. I u tom kontekstu sve vlade poduzimaju određene korake s kojima pokušavaju taj broj smanjiti. Nažalost, nitko ne zna čarobno rješenje. Znači, niko nema čarobni štapić koji može riješiti problem, a dok s druge strane građani očekuju od svojih vlada da nešto učinu. I ono što je vladama najlakše je donositi mjere zabrane. Ne smijete ovo, ne smijete ono, ne smijete ono. I to sve više i više pojačavati kada situacija se pokaže da nije riješila problem. Hrvatska je tu imala jedan dosta mudriji pristup, gdje su relativno rano uveli mjere koje su učinkovite. A ono što znamo iz dosadašnjih istraživanja da su učinkovite mjere zabrane okupljanja velikog broja ljudi, pokušaj limitiranja okupljanja manjeg broja ljudi i treća, zapravo najučinkovitija mjera je edukacija ljudi da shvate da se ovaj virus doista prenosi sa čovjeka na čovjeka i ako nećemo biti u fizičkom kontaktu, da taj virus nećemo prenijeti. Nažalost, te mjere nisu dovoljno učinkovite da potpuno zaustavimo pandemiju. A pogotovo nisu učinkovite zimi, jer ono što sada vidimo da set mjera koje je na proljeće recimo bio dosta učinkovit pa da smo zaustavili onaj prvi val, danas širom Europe i uz takve stroge mjere imamo ponovo rast pandemije. Imamo rast pandemije u Njemačkoj, Češkoj, Danskoj, Engleskoj ponovo usprkos lockdownu. Ono što se u Hrvatskoj dogodilo danas praktično je doveden jedan dodatni set mjera od kojih neke jesu, nazovimo ih razumne, a to je ono: pokušajte se ne okupljati u prevelikim grupama, idemo ograničiti na 2 obitelji za Badnjak. Ja bi se s tim mjerama potpuno složio, jer mislim da je određen set mjera vrlo važan kako bismo ipak usporili pandemiju. No, recimo, propusnice, pokazano je da veliko istraživanje koje je provedeno na puno zemalja, da učinak zabrane putovanja među dijelovima države ima efekt na širenje pandemije jedno 3%. Sad, da li nam je bilo potrebno zabraniti ljudima da mogu otputovati, a da smanjimo pandemiju 3% i da li je toliko velika razlika da li sam ja iz Zagreba otputovao u Goricu koja je u županiji ili sam otišao malo dalje do Karlovca? Ja osobno mislim da je to bila pogrešna mjera. Dobro, evo, super. Možete zapravo, evo, javnosti pojasniti, otkriti kako izgledaju zapravo te sjednice ovog vladinog znanstvenog savjeta? Neki misle da je to poput nekog vijeća mudraca, da se vi tamo skupite, nešto popričate, pa predložite premijeru, ili evo, kako to sve skupa? I kad ste kod tih samih mjera današnjih s kojima se vi relativno ne slažete, koji je vaš bio onda udio u tome? Vi ste jednostavno predložili, niste baš za to, ali evo, oni su odlučili poslušati neke druge, ili? Znači, znanstveni savjet vlade je neformalno tijelo. Znači, mi nismo tijelo koje ima predsjednika, mi nismo tijelo koje donosi mjere, niti smo mi tijelo koje čak donosi preporuke. Znači, mi smo skup ljudi koji neovisno savjetuje vladu i to ne radimo isključivo na sjednicama, već to radimo kontinuirano. Znači, mi smo kontinuirano u kontaktu sa uredom premijera, šaljemo svoje analize, izvješća, prijedloge i
jedanput mjesečno, ponekad češće, kad je situacija teška, imamo sastanak sa premijerom i nekim ministrima. Znači, na tom sastanku svako od nas kaže svoje mišljenje. Ja sam primjerice jučer rekao da ja mislim da uvođenje propusnica nema nikakve svrhe, dok neke druge mjere sam podržao. Neki drugi kolege su imali drugačija mišljenja, no na savjetu se ne donose odluke. Mi samo kažemo svoja mišljenja i nakon toga stožer to ponovo razmatra i u koordinaciji sa vladom donosi konačne odluke. Dobro. Možete evo nam pojasniti recimo vašu neku vezu možda sa gospodinom Nenadom Bakićem. Evo on je jedan od rijetkih, ajmo reći, matematičara koji stupa u javnosti, barem na svojem Facebook profilu, i zapravo tvrdi da većina suzbijanja epidemije je zapravo čista matematika. Pa evo, jeste li vi tako nekog bliskog stajališta ili... Znači, Nenad Bakić i ja se znamo duže vremena i surađujemo u različitim stvarima koje radimo i mi izmjenjujemo informacije. Recimo, kad on nešto napravi, poslaće meni na komentar, kad ja nešto napravim, poslaću njemu na komentar. On radi doista opširne matematičke analize svega što trenutno vidimo i naravno, kad analizirate podatke, matematika je jako važna. Znači, bez poznavanja matematike vi ne možete analizirati podatke, no isto tako epidemija nije samo matematika, tu ima epidemiologije, tu ima puno biologije, tu ima matematike. Tako da Nenad i ja u velikoj mjeri imamo slično razmišljanje o pandemiji i ono u čemu se dosta razlikujemo od nekih drugih znanstvenika, a to je da mislimo da je jedna važna komponenta i broj ljudi koji je do sada prebolio COVID. Znači, to je nešto što velik broj ljudi zaboravlja i samo gleda na mjere i kakav učinak imaju mjere. Ali jedan temeljni element u priči, da li se netko može zaraziti ili ne može, je biologija. Znači, prvo, da li zbog interindividualnih razlika možda nekog ne možete zaraziti, a nema ni jedan virus koji može zaraziti apsolutno svakog. Uvijek je netko u određenoj mjeri otporan. Postoje imuniteti zbog prethodnih interakcija sa nekim sličnim virusima. Postoji nešto što se naziva urođeni imunitet, gdje određenim mehanizmima se borimo protiv svih virusa i bakterija. I onda naravno postoji imunitet koji se razvije nakon kontakta sa virusom. I ono što mi danas recimo vidimo, da identične mjere koje vrijede na sjeverozapadu Hrvatske i na istoku ili jugu Hrvatske imaju vrlo različit učinak na širenje pandemije. Ja sam i pred 2 dana objavio, danas ću vjerojatno ponovo objaviti, da mi vidimo vrlo velik pad u Varaždinu, u Međimurju, Krapinsko-zagorskoj županiji, evo 2 dana već je Zagreb jako lijepo pada. Dok u istim takvim mjerama u Osječko-baranjskoj, Brodsko-posavskoj, Istarskoj županiji mi ne vidimo pad i čak negdje vidimo rast. Znači, kada unutar iste zemlje, istog sustava testiranja, pod istim mjerama, imate potpuno drugačije kretanje epidemije u jednom dijelu zemlje i u drugom dijelu zemlje, onda to moramo moći sa još nečim drugim objasniti, a ne samo mjerama. I ono što je bitno različito na sjeverozapadu i ovim drugim županijama, a to je da na sjeverozapadu puno veći broj ljudi već prebolio COVID. Znači, u Varaždinu i Međimurskoj županiji već preko 7% ljudi imaju potvrđeno preboljeni COVID. Znači, ako smo potvrdili zarazu u 7% ljudi, to znači da onaj stvarni broj ljudi koji je prebolio, a najmanje 40, možda već preko 50% ljudi su preboljeli COVID. Ti ljudi se više ne mogu zaraziti. Ti ljudi ne mogu prenijeti virus dalje i zbog toga mi vidimo tako veliki pad na sjeverozapadu, a ne vidimo ga u nekim drugim županijama. Dobro. Bi li onda neko praktično rješenje za tu priču bio da se jednostavno odgovornost i ta neka vlast za donošenje odluka donese na te lokalne stožere i to jednostavno da se tako gleda, a ne da se donese znači za cijelu državu zabrana
putovanja i županije i slično? Pa to Hrvatska ima. Znači, recimo, Varaždin je uveo ovaj set mjera tjedan dana ranije. Iako moramo, kada gledate, postoji indeks mjera koji se može pratiti na Our World in Data. Ovaj zadnji set mjera nije baš toliko drastični korak u pooštravanju mjera u odnosu na onaj prethodni set mjera. Znači, Hrvatska ima kontinuitet mjera praktično od jeseni i mislim da je to dobro, jer ne možemo pustiti sve ljude da se zaraze. To nije rješenje. Znači, obično kada u nekakvim raspravama sukobljavamo argumente, protiv argumenta ovoga što ja govorim je ti želiš pustiti sve ljude da se zaraze. To nije točno. Znači, ja mislim da mi trebamo suzbijati brzinu širenja pandemije, pogotovo zato što je cjepivo doslovno pred vratima. Znači, mi za nekoliko tjedana ćemo početi cijepiti ugrožene skupine. I ono što je važno je kombinacijom razumnih mjera, a mjere zabrane velikog okupljanja, zabrane okupljanja manjeg broja ljudi, korištenje maski u zatvorenim prostorima, prozračivanja, ono što ja preporučam i ovlaživanje zraka, što je nedavno i Svjetska zdravstvena organizacija potvrdila, može doista u kombinaciji sa prokuženošću od recimo 30% zaštiti ovih preostalih 70% populacije. Jasno. Možete nam još samo prokomentirati famozni švedski model, odnosno ne švedski model, nego znate li vi kako je zapravo stanje trenutno u Švedskoj? Evo, mediji javljaju uglavnom u jednom smjeru, ali postoje iznimke koje opet kažu da nije kaotično stanje kako se prikazuje. I evo, imate li vi možda tamo kontakte s nekim i to kako je stvarno stanje? Moram priznati da Švedsku ne pratim previše, zato što je ona jako različita od nas i onda nam ne možemo previše toga tamo naučiti. Ali Šveđani su imali slični pristup kao i ostali, ali su se više posvetili preporukama i predlagali ljudima šta da rade nego što su im zabranjivali. I Šveđani nisu imali vrlo stroge mjere na proljeće, tako da je njihov proljetni val puno sporije padao dole. I svo vrijeme tijekom ljeta su imali nešto više zaraženih nego većina u Europi. Znači, Šveđani su vjerojatno time će imati nešto nižu razinu ovog drugog vala. Iako i kod njih se vidi drugi val, i ono što je sigurno, što ja mislim da su i oni isto od početka naglašavali, da nije ideja doći do kolektivnog imuniteta na način da se svi razbole. Onda nismo ništa napravili, onda smo se svi razbolili, nismo trebali ništa raditi u tom kontekstu. Znači, ideja je ograničiti brzinu širenja pandemije na način da nemate preopterećenje zdravstvenog sustava, da se ne dogodi ono što se dogodilo u Bergamu i u New Yorku i da rizične skupine pokušate zaštititi koliko god možete. Nažalost, ideja da će se to postići strogim mjerama običe se u glavi većeg dijela Europe, ali vidimo sad recimo da je trenutno najveći rast u Njemačkoj, u Danskoj, ponovo u Češkoj. Znači, te mjere zabrane imaju kratkotrajni efekt. Znači, nije da one ne mogu u određenom trenutku smanjiti kontakte među ljudima. Ali ljudi su ljudi. Znači, ako ljudima zabranite okupljanja u restoranima, oni će se nalaziti u domovima. Znači, koju god mjeru dovedete, ona će imati kratkotrajni efekt i na kraju će se ponovo sve vratiti više manje na isto. I to je ono što vidimo sad u Europi, da je ovaj set mjera koji je uveden pred nešto više od mjesec dana napravio jedan mali pad u smrtima i sad se to ponovo kompenzira i opet priča ide gore. Tako da ovaj virus koji se širi zrakom i jako ga je teško blokirati, osim u nekakvom lockdownu tipa Wuhanskog kojeg mi realno ne možemo provesti. U redu. I je li možda to onda jednostavno na snazi aktualan neki pogrešan mindset da jednostavno sve više mjera treba donositi, mislim rezultati su gori, a jednostavno onda se ide uporno u tome sve više mjera. Je li to, smatrate li da je to jednostavno pogrešno i je li moguće na koji način da se to jednostavno promijeni? Da, nažalost, ja mislim da je to pogrešno.
I u biti ono što nas je prevario nas je prvi val koji smo toliko uspješno zaustavili sa mjerama, jer njega nisu zaustavile samo mjere, njega je zaustavio dolazak proljeća. I onda smo počeli pričati o sezonalnosti. Mi smo isto objavili jedan rad na tu temu u 7. mjesecu. Ali ono što se tad događalo, vidjeli smo u jugu Amerike, u jugu Sjedinjenih Američkih Država, u Južnoj Americi, da se virus širi i ljeti. I onda su svi odbacili ideju sezonalnosti virusa. A time su pogriješili. Jer ono što sada vidimo, da je virus se širio ljeti, ali se širio prvo značajno sporije, a drugo, težina bolesti ljeti je bila bitno blaža nego što je ona danas. Mi smo to znali rano zato što smo proveli to naše veliko istraživanje gdje smo pratili individualne pacijente nakon što su već bili zaraženi. Znači, u bolnicama smo pratili preko 7.000 pacijenata širom Europe i vidjeli smo da sa dolaskom toplog vremena smrtnost značajno pada. Nažalost, ako pada sa dolaskom toplog, znači da će rasti sa dolaskom hladnog vremena. I to recimo baš se jako vidjelo sad u Njemačkoj, gdje je broj slučajeva bio konstantan tjednima, a broj umrlih je rastao. I to je ono što, da, nažalost, Europa će imati tešku zimu, pokušavat će odgovoriti sa sve strožim i strožim mjerama. Argentina imala vrlo stroge mjere 5 mjeseci, onda su odustali i rekli to ničemu ne služi. I kako je sad tamo stanje, to zna? Znači, u Južnoj Americi praktično sve države koje su ili imale ili nemale mjere su na kraju završile na više manje jednakom broju umrlih ljudi. Tako da ono što su postigli u Južnoj Americi sa mjerama, da su možda nekoliko tjedana, mjesec dana usporili tu priču, ali niko nije uspio provući čitavu zimu da se virus nije proširio gotovo do kraja. I to je ono što vidimo sada u Europi. Znači, mi ćemo možda kupiti ponekad koji tjedan. Recimo, čak Slovaci su napravili drastičnu akciju, testirali su sve ljude. I evo, danas su već na brojima većim nego što su bili kad su tu akciju napravili. Čak su odustali od drugog kruga toga zato što su jednostavno vidjeli da to nije rješenje. Nažalost, mi ljudi volimo vjerovati da smo svemoćni, da sve možemo napraviti, ali sa virusima ratujemo milionima godina. Virusi nas pobjeđuju svojim brzom mutacijama, ogromnim brojevima i jedini zapravo način što nas ostavlja na životu kontra virusa je naš imunni sustav i naše individualne razlike. To što mi kao civilizacija i kao medicina možemo napraviti protiv virusa još uvijek jako limitirano, osim cjepiva. Cjepivo učinilo jako puno, cjepivo će zaustaviti ovu pandemiju, ali nažalost neće prije proljeća. Dobro. I evo za kraj samo profesore Lauc, znači to vjerojatno vidite i sami, ljudi su, obični ljudi već jako zbunjeni, više ne znaju koga slušati, kome vjerovati. Između ostalog su i vrlo podijeljeni, samo što vidimo po društvenim mrežama. Ljudi doslovno, evo i sami ste imali iskustvo famoznog blokiranja neistomišljenika i slično. Imate li možda neku poruku, jednostavno, kako da se ljudi sad dalje ponašaju? Mislim, svi kažu budite odgovorni, ovo ono, zatim vidimo oni koji to govore se ponašaju kako se ponašaju. Kako jednostavno da se normalan čovjek sada umiri i nastavi sa svojim životom? Znači, mi smo imali problem tijekom ljeta, kada smo svi pričali o covidu, bile su mjere na snazi širom Europe, Irska je bila zatvorena čitavo ljeto, a da realno nije bilo bolesnih ljudi. I kada pogledate danas krivulju Europe, ljeto je prošlo doista bez bolesnih ljudi. Bilo je potvrđenih ljudi na testovima, nije bilo bolesnih ljudi. I onda se stvorio jedan veliki pokret koji je govorio ovo ništa nema smisla, ovo je prevara, ne trebamo raditi to što nam kažu. Nažalost, evo sa povratkom zime, Hrvatska ima skoro 3000 ljudi u bolnicama, imamo 90, 80, danas nešto manje ljudi što umire svaki dan. Ne umiru svi oni zbog covida, dio njih umre sa covidom, ali velik broj ljudi covid ubije
koji ne bi umrli odmah da nije bilo COVID-a. Ja mislim da ljudi što trebaju raditi, trebaju doslovno koristiti vlastitu pamet i razmišljati šta je dobro, šta nije dobro. Znači, ako imamo virus koji može ubiti, ako čak i ne ubije, danas imamo puno mladih ljudi koji su nekoliko tjedana doista bili teško bolesni. Znači, koji su tjednima oporavljali, priča se o tome da postoje dio ljudi koji će imati dugotrajne posljedice od ove bolesti i svi bismo trebali pokušati ne zaraziti se. Čak i ako se ne bojimo za sebe, to bi trebali napraviti iz odgovornosti prema drugim ljudima. Jer jako puno ljudi, pogotovo mladih ljudi, mogu biti zarazni, da to i ne znaju, a doista niko od nas ne želi zato što je bio neoprezan, što je negdje prošao, kihnuo, viknuo, da neko zbog toga umre. Danas znamo da ljudi umiru i sve što treba napraviti, pokušati to što više usporiti ozbiljnim i odgovornim ponašanjem svakoga od nas. Ja se trudim širiti optimizam u javnosti na način da ovo sigurno neće trajati do 2022. Da sa dolaskom proljeća će se priča potpuno povući i naše sljedeće ljeto će biti potpuno normalno kao što je bilo prošlo ljeto. I u međuvremenu ćemo imati cjepivo koje će spriječiti da se to vrati sljedećih godina. Znači, priča sa pandemijom će biti gotova na proljeće sigurno. Situacija u Hrvatskoj ide na bolje. Znači, pogotovo sjeverozapad Hrvatske već nekoliko dana ima vrlo radikalan pad broja slučajeva. Ostatak Hrvatske će to vjerojatno pratiti. Ja se nadam da će nakon ovih perioda blagdana biti ukinut velik dio ovih strogih mjera. Mislim da tipa propusnica sigurno, ja se nadam da će otvoriti restorane i kafiće i da ćemo moći uz određenu dozu opreza do proljeća proći bolje od velikog dijela Europe. Evo, hvala vam puno, profesore Lauc, na gostovanju, gledateljice i gledatelji. Došli smo do kraja. Hvala što ste nas gledali i slušali. Lijepi pozdrav, profesore. Još jednom puno hvala i svako dobro. Hvala na pozivu i vama sve najbolje.